Zbog toga glazbenici i koriste engleski prilikom skladanja glazbe zato što je melodiozni. Hrvatski zbog svoje prirode također i traje duže, nekih cca 30%, jer ima više slogova i ti slogovi traju duže. Ovo je posebno bitno kad radite sinkronizaciju crtića ili lipsink bilo kakve vrste, ili ako imate reklamu koju prevodite s engleskog na hrvatski, pa treba stati u određenu sekundažu. To se može dobro vidjeti na primjeru riječi 1873, 1873, ili 1873, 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 dobro je znati i da postoje razlika između strukture jezika. Jedna je stvar ako se obraćate međunarodnoj publici, onda zapravo nije bitno. Jedino je bitno da vam speaker zvuči uvjerljivo, znači da ima američki ili britanski engleski. Ali ako se obraćate nativnom govorniku engleskog jezika, bilo bi poželjno da vam prijevod radi osoba koja razmišlja na engleski. Kod prenošenja određenih sofisticiranih ideja ili tehničkih stvari, bilo bi poželjno možda da se tekst adaptira, znači da se postigne veća jasnoća jezika. Morate razumjeti da rečenice mogu ispast predugačke, nezgrapne, nerazumljive, s previše nepotrebnih riječi. Engleski jezik je kraći, s puno više fraza koji skraćuju izražavanje nekog koncepta.